Dvadeset i dva. Tvoje Časkanje tri. Small talk tre. Pušite li? du? Prije da. Ja je Ali sada više ne pušim. Men nu ryger jeg ja Smeta li vam, ako ja pušim? Genere det dig, hvis jeg ryger? Ne, absolutno ne. Nej, absolut ikke. Ne smeta mi. mig ikke. Hoćete li popiti nešto? Hvalite noget at drikke? Jedan konjak. En konjak? Ne, radi je pivo. Nej, hellere en øl. Putujete li mnogo? Rejser du meget? Da, većinom su to poslovna putovanja. Ja, for det meste på forretningsrejse. Ali sada smo ovdje na godišnjem odmoru. Men nu er vi på ferie. Kakva vrućina. Hvor er har varmt. Da, danas je stvarno vruće. je ja, i dag er det virkelig varmt. Hajdemo na balkon. Lad os gå ut på altanen. Sutra će ovdje biti zabava. I morgen er har fest. Hoćete li i vi doći? Kommer du også? Da, mi smo također pozvani. Ja, vi er også inviteret.